Odret iz Viđača Lepoglava i ove godine kao vrhunac svog godišnjeg djelovanja organizirao logorovanje. Izviđači su logor podigli nedaleko od Lepoglave, na imanju Mirka Vugrika, i tu su poput mitskih bića iz grada Legena, po kojem su nazvali svoj logor, okruženi zelenilom tjedan dana boravili patuljci i vilenjaci. Bili su to uglavnom mlađi izviđači, poletarci i pčelice, podijeljeni u jato patuljci i patrolu vilenjaci, kojima je logorovanje bila prilika da se upoznaju s pravim izviđačkim životom u prirodi, za što su se pobrinule njihove starije kolege. Ove godine smo napravili ovdje, u blizini Lepoglave, pravi jedan šumski logor. Prvenstveno zbog toga da privučemo veći broj djece da nam se priključi, da živimo u šumi, da radimo pravi izviđački život. Logor je počeo u ponedjeljak, službeno, 25.6., ali tri dana prije su došli stari članovi odreda, brđani, da pomognu podići kompletni logor, kapiju koju ste vidjeli sve logorske objekte. Na logorovanju su organizirane radionice na kojima su poletarci i pčelice ispunjavali uvjete za stjecanje određenih vještina i vještarstava. Tako su poletarci i pčelice polagali vještine za izviđačku kurira, izletnika i osmatrača. Najzanimljivije i najteže bilo je onima koji su željeli postati kuriri, jer su između ostalog morali polagati šutnju i pri tome malo samovati i gladovati, no ništa strašno. To su uspjele Iva Kostanjevec i Lana Makar. Vještinu izletnika položile su Iva Kostanjevec, Lana Makar, Patricija Ferek, Lucija Rešetar, Nikolina Rešetar, Ivona Zver i Nives Strelec, dok su Marko Veseljak, Antonio Špac, Tomislav Očuščak, Ivan Perković, Sonja Kostanjevec, Saša Mađar, Marija Hodalj, Laura Štefanek i Paula Štefanek stekli zvanja kurira i osmatrača. Mali izviđači naučili su izrađivati razne izviđačke patente, krevete i izviđačke objekte od drva i špage, kao što je bila i kapija sa osmatračnicom koja je vodila u logor. Bio je tu izviđački šator u kojem su se nalazile polica i krevet, ne nabavljeni iz kataloga, već izrađeni od priručnog šumskog drva i špage. U logor su mogli ući svi dobronamerni, pa su izviđači tijekom logorovanja posjetili lepoglavski astronomi i žongleri iz lutkarskog studija Krpe i Konci, te im prenijeli dio svojih znanja i vještina. Lucija, koja je na logorovanju upoznala i nove prijatelje, otkrila nam je što se sve tu radilo. Svakakve igre, smotra šatora je bila, tijelo vježba, pa smo išli u šumu. Puno toga. A što za Luciju znači biti izviđač? Pa da ideš na svakakve izlete, radiš ložišta za vatru, pa dobivaš marame, spuštaš i dižeš zastavu. Što se u logoru radilo, otkrio nam je i Marko, kojemu je na logorovanju uvijek lijepo, bez obzira bilo to na moru ili u domaćem kraju. Pa, zabavljali se, kartali, dežurali noću i kurili vatru i tako. Pa, da se lijepo zabavljam i tako, dobre stvari. Tjedan dana u logoru je boravilo 19 djece, 3 voditelja i kuharica, a na jedan dan pridružili su im se i članovi obitelji. Bila je to prilika da im se pokaže kako se živi u izviđačkom logoru. S najviše veselja, mali su izviđači svojim roditeljima, braći i sestrama pokazivali šatore u kojima su spavali, te im na izviđačkom poligonu demonstrirali svoju spretnost i brzinu.